Bill Johnson's a customer. This is a, I don't know, it's a, we're headed to quality, but maybe something about one, so we're treating it somewhere. As I know, it's out to, Zagreb, so we're going to see, there's a check. The Zagreb, I napadavano malo tržnicu preko puta gdje je Ukrga. To su projekti sve koji će krenuti. U prvoj polovici da će imati. Moramo ti dati se to za tržnica držiti na nogama i da iduće godine pohodi tržnice bliže 60.000 naših sugrađana. Dnevno. Kuda su ovdje ostali, susreta u Španskoj, a rekao sam da su tržnice mjesto prije svega susreta i druženja. Svi moji dragi sugrađankama i sugrađanima zaželim čestit Božić i blagoslovu. A iduću godinu nam želim više zdravlja, bez korone, više rada, više solidarnosti i više zajedništva. Hvala vam lijepo.